Predsjednik gradskog odbora SNSD-a Banja Luka, Vlado Đajić, pozvao je Draška Stanivukovića da jednom bude iskren i dosljedan svojim izjavama i podnese ostavku na mjesto gradonačelnika Banja Luke. Đajić je rekao da je, prema informacijama koje ima iz PDP-a, izjava Stanivukovića da će podnijeti ostavku na mjesto gradonačelnika velika obmana i laž. Mi ćemo već sljedeće sedmice kako će se grčevito i svim sredstvima boriti da ostane na tom mjestu. Okrivljujući će sve i svakoga, samo ne sebe, koji je najveći krivac za ono stanje u kojem se danas Banja Luka nalazi. Smatra da u Banja Luci postoji najmanje 30.000 ljudi koji su sposobniji i obrazovaniji od Stanivukovića i koji bi bolje vodili grad. Spreman je, kaže, za dobrobit Banja Luke da se i on kandiduje za mjesto gradonačelnika. Te sada spekuliše sa nekim imenima kao dekanica Papović, doktor Goran Talić, gospodin Mladen Ilić, gospodin Srđan Amidžić, privrednici već nameću Sašu Trivića, imamo najave i Jelene Trivić i Milana Radovića koji su profesori za njega. A na kraju krajeva da kažem i protiv svoje volje i želje, a ako bude u interesu spašavanja Banja Luke, možda se ja kandidujem za to mjesto, jer ovo je postalo nepodnošljivo. Podsjećamo, Stanivuković je prije nekoliko dana najavio prijevremene izbore na proljeće, koji se ne mogu održati ukoliko on ne podnese ostavku, nakon čega je Đajić bio prinuđen da reaguje. Na pitanje zašto SNSD ne pokrene prijevremene izbore, kao što je to slučaj u Bijeljini, odgovorio je da će možda to i oni uraditi u Banja Luci.